Vi zaista mislite da će taj token koji ste vi kupili od tog nekog kripto projekta ići puta 20? E pa vidite, neće. I u ovom videu ću vam pokazati zašto neće i zato vas pozivam, ostanite do kraja. Vraćamo se za 9 sekundi. Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Drago mi je da se subscriber, ako niste upravo postanite. Međutim, drago mi je da svi vi znate da ja ovdje nisam financijski niti kripto savjetnik, kripto tržište je rizično. Ja ovdje pričam samo neka svoja vlastita mišljenja. Vi prije bilo kakvog vašeg poteza ipak napravite vaše vlastito istraživanje. Jedino što vam ja mogu savjetovati je da opalite jedan like ovom videu, da tako podržite razvoj kanala i provjerite, provjerite, svakako provjerite imate li uključeno zvonce. 28% vas ima uključeno zvonce i onda dobijete uvijek obavijest kada izađe novi video. A ima vas koji ste uključili zvonce, a ne dobivate obavijest zato jer je u vašim postavkama na aplikaciji niste podesili da dozvoljavate YouTube-u da vam šalje obavijesti, Tako da to možete slobodno provjeriti. Idemo mi dalje. Nije nas bilo par dana zbog puta. Večeras u 8.30 vidimo se u live streamu za Jumbo članove kanala. Ako ste Jumbo član vidimo se u 8.30 večeras. Ako niste postavite Jumbo član, sad se idemo baviti ozbiljnom temom. Ozbiljna tema, ljudi. Ja ne znam u kojem ste vi projektu, ja ne znam u što vi vjerujete da će razvali, da će naprijed puta 20 puta 30, kamioni, milioni i tako dalje. Ja sam ovdje da vam kažem da većina tih projekata to neće napraviti. Ne znam koliko vas je ispratilo prošli tjedan veliku aferu koja nije dobila dovoljno prostora u kriptomedijima, a trebala je dobiti prostora u svim kriptomedima i svi oni kojima je stalo do zajednice svi oni kojima je stalo do investitora svi, svi oni kojima je stalo do ljudi u kriptu trebali su načeti ove teme i ozbiljno, ozbiljno popričati sa svojim zajednicama o ovim temama. Jer ne smijemo se praviti slijepi, gluhi, njemi, da se ovo ne događa i da ovo nije dio našeg svijeta kojem i mi pripadamo i da ovi ljudi nemaju loše namjere i da im jedini cilj nije razvaliti svih i uzeti svima novce. Ja ne znam koliko vas je ispratilo prošli tjedan vijest da je FBI napravio lažni token. Znate li uopće tu vijest? Komentirajte dolje, napišite, znate li uopće o čemu pričam. Biće mi drago da sudjelujete malo i vi u komentarima dolje. Da i vi ne budete gluhi, njemi i slijepi. Tako da svi sudjelujte dolje u ovoj temi. FBI je napravio lažni token i kontaktirali su market, market makere. Sad dolazimo do ozbiljnog problema. FBI. Ovi ne znaju da je iza, iza projekta stoji FBI. Oni se predstavljaju kao founder i co-founder super novoga projekta AI projekt, znači ono narativna najjače. I oni su napravili AI token, oni će osvojiti svijet i njima trebaju kvalitetni market maker. Jave se jednima od najjačih na tržištu trenutno koji postoje na svijetu, znači najjači igrač na tržištu i oni kažu koliko koštaju vaše usluge, što vi nama možete ponuditi. Ovi njima kažu stvar je takva i takva, mi vama možemo ponuditi naše usluge, mi ćemo odraditi, mi će, ovo sad ljudi, ovo citiram, ovo citiram, ovo su znači iskopali njihove mailove, njihovu uh, komunikaciju i ovi market makeri njima kažu mi za vas možemo napumpati ovo da ide puta deset, kad se stvori narativ na puta deset, kad cijeli svijet poludi za vašim projektom, tada svi kreću kupovati, tada će biti dovoljno likvidnosti i vi se tada istovarite na toj zajednici, razvalite ga, uzmite lovu, ruši se cijena i idemo dalje, bacamo se na sljedeći. Market makeri su najveći problem i ljudi toga nisu svjesni. Ljudi kupuju neke tokene vjerujući u tehnologiju, u ideju, u viziju, u narativ, promijenit će svijet i tako dalje. I ljudi gledaju kako ta cijena lagano raste i oni misle zaista će to još, iće na puta 20 puta, 30 puta, 50. Market makeri odrade pumpu da kriptozajednica nije ni svjesna da to kriptozajednica ne kupuje da cijena ne raste gore zato jer je cijeli svijet poludio za tim tokenom, nego raste gore jer market makeri odrađuju svoje. I onog trena kad se postigne razina, željena razina, tada se naloži marketing, tada cijeli svijet krene trpati po onoj gornjoj cijeni. I znate li ko prodaje u tom trenutku? Prodaje tim, prodaju founderi, prodaju co-founderi i prodaje cijela ekipa koja je napravila cijelu priču, izbuši zajednicu, projekt tone dolje i više mu nema spasa. I zato, zašto ova tema? Kada uhvatite na nekom projektu puta dva, puta tri, puta četiri ili puta pet, zastanite na trenutak, uzmite telefon, nazovite vašu banku, nazovite vašeg bankara, tamo gdje imate otvoren račun, gdje primate plaću ili gdje vaša firma ima račune, nije važno, osobni bankar, nebitno, nazovite i pitajte, gospodo, koliko posto, koliku kamatu vaša banka daje na godinu dana ako stavim štednju u vašu banku. I onda će vam on reći 0, nešto posto, 1 posto, nemam pojma, 2 posto, nije, nije važno koliko. I onda odvagnite s jedne strane, ćete vidjeti da vam vaša banka daje 1%, 2% kamatu godišnje, a s druge strane gledajte svojih puta, 3 puta, 4 u tom trenutku koje imate na tom projektu i zapitajte se koji je ljudski razlog da vi ne želite prodati barem dio, barem izvući uloge, barem uzeti dio profita na puta, 3 puta, 4 puta, 5 puta, 6, nego čekate da ide još, a ignorirate činjenicu da se cijela ta pumpa vrlo vjerojatno dogodila isključivo zato jer su market makeri i founderi našli se na nekom sastanku, jedan drugom stisli ruku i rekli ajmo ovo napumpat, ajmo razvaliti zajednicu da mi i vi zaradimo novce. Znači market makeri i founderi, a ne kripto zajednica. Vi ste kripto zajednica, vi ste taj koji ste na puta 3 puta 4 sanjate snove da će ići još puta 20. I upravo sada imamo jako puno projekata i velikih projekata koji su već odradili puta 100 puta 200 puta 500 ili puta 600. I vi znate koji su. I vi čekate da ide još puta 10. Od ove cijene. I ne shvaćate, svi koji krenu uskoro kupovati takve projekte služit će isključivo kao izlazna likvidnost za kreatore tih projekata. A prije nego što kliknete ovdje i odete na naš news portal, ja vas od srca pozivam, ostavite jedan like, prokomentirajte ovu temu, zanima me vaše mišljenje dolje, pogledajte još tu neki za ostatak na kanalu i 8 i po večera se vidimo u livestreamu samo za Jumbo članove. Veliki pozdrav ljudi!